Mario Petrović, premda ima 44 godine, još uvijek je aktivan igrač, ali i trener nogometaša Slavonca iz Bukovlja. Počeo je s 9 godina u poletu iz Bosanskog Broda, u kojem je bio do kadeta pred sami Domovinski rat. Od 1991. godine je u kadetima Marsonije, u kojoj je bio i u juniorima te i u seniorima. Još uvijek se nije umorio od nogometa i ne zna koliko će još igrati. Pa ne znam, evo, sad je ova bila korona, što kaže, malo sam dobio i kila i sad kad krenem trčat vidim da se malo patim. Normalno, mlađi su igrači, dolaze, blizu sam kraja. Nisu zainteresirani mladi puno za sport. Ja kažem, koliko smo mi volili trkat, trenirati. Današnja ta mladež, stvarno imam ja sina, ali mislim da nema ni 50% volje koju sam ja imao. Svoj debi u seniorima Marsonije imao je kod Miroslava Buljana 1996. godine, kada se klub natjecao u prvoj ligi. Nakon toga odlazi u Češku Mladu Boleslav, iz koje se vraća ponovno u Marsoniju, koju je iz druge vratio u prvu ligu. Među bijelo-crnima bio je sve do 2004. godine, a onda je otišao u Vinkovačku Cibaliju. Slijedi odlazak u Slavonac iz Starih Perkovaca, s kojim je iz županijske lige došao sve do druge, i ne samo to, izboren je plasman u prvu ligu. Međutim, tamo se Perkovčani nikada nisu našli, dok je Mario Petrović otišao u Slobodnicu i malo kasnije u Orjolik iz Orjevca. Soba ta kluba izborio je plasmane u viši rang natjecanja, a iz Orjevca je prešao u Raketu iz Beravaca. Nakon toga slijedi epizoda sa Slavoncem iz Bukovlja, u kojem je i dan danas. Tu sam došao, što kaže, mlad i napravio puno toga, odigrao puno utakmica s Marsonijom, znači bilo je tu i ulazaka i ispadanja, ali lijepi stvarno stvari, znači tad su ljudi dolazili na igrališta, bili su puni stadioni i stvarno jedna prelijepa životno iskustvo. Međutim, ja kažem, ovo što sam odigrao, znači, evo, iza sebe imam jednu divnu obitelj svoju i to mi je najdraže da to imam, a ovo što sam odigrao, mogu reći da sam prezadovoljan. Već u Raketi iz Beravaca Mario Petrović bio je trener i igrač, što je nastavio i u Slavoncu iz Bukovlja. Kako mu se bliži završetak igračke karijere, planira li se više posvetiti trenerskom pozivu? Pa baš sada i ne toliko, ja kažem, ono, uvijek smo imali puno odricanja, tog sport je takav da si stalno negdje, nisi s obitelji, ja kažem, imam sada obitelj, troje djece i sad bi tijelo ono možda više vremena, pored svog posla koji radim na INI, bi tijelo možda više posvetiti svojim dvojici sinova i kćeri, normalno, ali da možda njih malo guram u taj sport, da oni to zavole ko što sam ja volio. Premda nema trenerskih ambicija, za Marija Petrovića je ovogodišnji naslov prvaka četvrte lige sa Slavoncem iz Bukovlja, kao i plasman u treću ligu Istok, najveći uspjeh u trenerskoj karijeri. Je, definitivno je. Znači, počeo sam tamo u Beravcima malo ko igrač i trener, jel, pošto sam paralelno igrao mali nogomet. I tako da sam i tamo imao dobar rezultat, međutim ovdje u Slavoncu iz godine u godinu mi smo rasli, znači skupio sam mlade momke koji vole isto igrati mali nogomet i tu smo napravili stvarno dobar rezultat. Evo sada prvo mjesto u četvrtoj lizi, to je Slavoncu najveći rezultat ikad. Uz veliki Mario Petrović igra i mali nogomet. Bio je igrač koji je u isto vrijeme igrao prvu ligu za Marsoniju i prvu ligu za Argus, što je bio pravi raritet. U posljednjih nekoliko godina kapetan je Broda 035, s kojim igrao u prvoj ligi, dok danas taj klub pokušava ponovno vratiti među prvoligaše. To je rijetko ko radio, ali evo, ja sam baš to volio, imao sam problema normalno na velikom nogometu kad sam odlazio na mali od ljudi iz uprave i trenera, ali međutim ja sam to toliko volio i stalno sam išao na taj mali nogomet i napravili smo stvarno dobre rezultate s Argusom dok je trajao, bilo je super, normalno sa MNK Brodom 035, znači stvarno sa jako malim sredstvima smo napravili vrhunske rezultate. U nogometnoj karijeri igrao je protiv puno dobrih i kvalitetnih igrača, međutim najviše pamti gostovanje s Marsonijom u Milanu i prijateljsku utakmicu protiv Intera, u kojem je tada igrao Brazilac Ronaldo. Bome je, i ja kažem, aj normalno da su mi najbliži ovi moji ovdje igrači iz Marsonije i prijatelji, ali evo, jedna anegdota, protiv kog smo igrali, danas sam objavljivo nešto na Facebooku kad sam vidio Ronalda.
onog pravog Ronalda, kad smo imali tu priliku proti Intera igrati prijateljsku utakmicu, znači to je igrač koji je bio zvijer, tek je došao iz Barcelone kad je bio najjači. Eto, imali smo tu čast da smo igrali proti takvog igrača. Mario Petrović može se pohvaliti da s puno uspjeha nastupa na malonogometnom turniru Kutija Šibica u Zagrebu u kategoriji veterana. Tako je 2017. godine došao do naslova, dok je prošle godine s tom istom ekipom osvojio drugo mjesto. Prvu medalju na Kutiji Šibica uzeo je 2006. godine, ali u konkurenciji seniora, kada je s kafe bar Patikom iz Osijeka osvojio treće mjesto.